Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Milan iz Sarajeva. Je li to Vokal Studio Maraton? Da, izvolite. Ja bih ako može da se prijavim na audiciju. Da, izvolite, to vam je... Evo, ja sam pripremio. Dobro, ali... Ali morate... Halo, je li dobro? Jesam prošao? Audicija za školu pjevanja Vokal Studio Maraton 21. rujna u Rijeci i 26. rujna u Zagrebu. Prijavi se i ti odmah na www.studiomaraton.com. Ali mi smo, znate, u Rijeci. Aha, evo, dolazim.